Pozdravljam vas, dragi gledatelji i gledateljice, na početku Županijskog infa. Prema podacima aplikacije Otvoreni proračun Hrvatske zajednice Županija. Varažinska Županija ponovno je vodeća u Hrvatskoj po povlačenju EU sredstava. Ukupno 216 milijuna kuna EU novca. Varažinska Županija planira u svom proračunu za 2021. godinu, dok je na drugom mjestu Osječko-Baranjska Županija sa 180,2 milijuna kuna EU novca. Varažinska županija time je četvrtu godinu zaredom na samom vrhu Hrvatskoj, a jedinstvena je i po tome što ima 100% učinkovitost pri realizaciji EU-projekata. Naime, baš svi kandidirani projekti odobreni su za sufinanciranje. U tri i pol godine realizirano je ili je u realizaciji više od 860 milijuna kuna vlastitih EU-projekata. Završena je energetska obnova zgrade paviljona, ležaone i laboratorija službe za plućne bolesti i TBC, opće bolnice Varaždin u Klenovniku. Pacijentima je osiguran ugodniji boravak u bolnici, a djelatnicima bolji uvjeti rada. Dio je to ulaganja u bolnički sustav Varaždinske županije, ukupne vrijednosti čak 715,4 milijuna kuna. Bolnički objekti u Klenovniku, izrađeni prije 69 ili čak 93 godine, koji niz godina nisu obnovljani, vapili su za obnovom osim prozora fasade, tu se radi o e, solarnim kolektorima za e, grijanje vode, radi se e, o toplinskim crpkama i o e, jednom vrlo važnom segmentu e, u ovom objektu, a to je e, rekuperacija, odnosno e, ventilacija. Naime, e, u ovom objektu liječe se bolesnici oboljeli od tuberkuloze, pa onda izmjena zraka i tekako važna. U bolničke objekte u Klenovniku uloženo je 7,5 milijuna kuna, no energetska obnova za posljedicu će imati uštede primarne energije 86%, te smanjenje emisije CO2 za 89%. Postigli su se uštede kako u energetskom smislu, postigli su se uštede naravno u smanjenju troškova koji će se koji će trebati plaćati za grijanja i hlađenja, ali ono što je jako važno isto tako je da se postigla znatno bolja kvaliteta prostora što je od izuzetne važnosti s obzirom da se radi o tako specifičnoj vrsti pacijenata koji su oboljeli od plučnih bolesti. Dobivena je suglasnost Ministarstva zdravstva da klenovnik postane respiracijski centar na razini Hrvatske od posebne važnosti za post-covid rehabilitaciju pacijenata. Uložit će se 11 milijuna kuna, od čega je 90% iz županijskog proračuna. Prosječno ova županija kad dobiva europske projekte prosječno ulaže 20%. Ovdje imate jednu situaciju gdje će županija uložiti 90%. Zašto? Zato jer je to takav je dogovor sa ministarstvom da mi uložimo zato jer je ovo temelj opstanka ove općine. Otvoreni proračun Hrvatske zajednice Županija pokazuje da je Varažinska Županija ponovno vodeća u Hrvatskoj po povlačenju EU sredstava. A naravno, bilo bi to sve skupa još daleko, daleko bolje kad bi imali na razini općina i gradova jednu puno veću aktivnost i sposobnost, jer primjerice naš glavni grad Varaždin je 67. Kako nova europska listnica daje mogućnost financiranja obnove zaštićenih kulturnih dobara, u planu je i obnova dvorca u Klenovniku. Proglašenjem 2021. godine europskom godinom željeznice, europska unija jasno je dala do znanja da željeznica više nije samo održiva alternativa željeznica je prva. Tim je povodom u županijskoj palači Varažinske županije organizirana online panel rasprava što za sjevernu Hrvatsku znači europska godina željeznice Analize pokazuju da bi se ukupan broj putnika željeznicom na Hrvatskom sjeveru s 2 milijuna mogao dići na 12 milijuna kad bismo imali odgovarajuću željezničku infrastrukturu. Pritom, izuzetno važno za cijelu sjevernu Hrvatsku ima Lepoglavska spojnica. To je upravo taj naš ključni zahtjev prema vladi koji je ušao u program vlade Hrvatske. To je Lepoglavska spojnica i na tome radimo, na, na tome naravno inzistiramo i mi, i naše susjedne županije, Krapinsko-Zagorska i Međimorska. Očekuje se da će projekt Lepoglavske spojnice do kraja ove godine biti spreman kako bi se aplicirao za financiranje europskim novcem. Partner u projektu je Save za željeznicu. Naša vizija je da želimo javni prijevoz i željeznicu kao okosnicu održivog javnog prijevoza postaviti kao centar održivog razvoja na zadovoljstvo svih građana Republike Hrvatske. Savez za željeznicu bavi se informiranjem javnosti o prednostima održivog javnog prijevoza, posebno željezničkog. Među prvima smo u Hrvatskoj aktivno radili na promoviranju i uspostavi integriranog prijevoza putnika, što je Ovaržinska županija taj projekt i sada aktivno provodi. Vlaže velike napore da konačno uspostavimo jedan takav sustav. Željeznica je siguran i ekološki prihvatljiv način prijevoza a u lokalnim okvirima njezin razvoj ima još jednu prednost. Jer brza pruga Zagreb, Lepoglava, Varaždin, Čakovec daje rješenja i za razbijanje ovih okova u kojima se nalazi, jednostavno zato jer nemate prelaze u nivou, ne? okova kojima se nalazi, željezničkih okova u kojima se nalazi grad Varaždin, ali i sa sličnim problemima u manjem obimu se suočavaju i lepoglava i ivanec sudionici panela izrazili su nadu da će 2021. godina biti okidač za veća ulaganja u željezničku infrastrukturu Posljednjih je godina zabilježen rast noćenja na području Varažinske županije, što je dodatna motivacija za ulaganja u turizam. Na javni je poziv ove godine stiglo 128 prijava, a njih čak 75 ostvarilo je pravo na bespovratna sredstva. Varažinska županija je i ove godine raspisala javni poziv za dodjelu bespovratnih sredstava u turizmu. Jedinstveni je po tome prije svega što mi jedini u Hrvatskoj dajemo početnicima sredstva prije nego su krenuli uopće u turizam. To niko u Hrvatskoj ne radi iz bojazni da neće se pokrenuti, međutim mi imamo pozitivna iskustva i svi oni koji su dobili sredstva za turizam u protekle dvije godine, a nadamo se i ove, su pokrenuli turističku priču. Javnim se pozivom nastoji povećati konkurentnost Varaždinske županije kao turističke destinacije. Mi u ovom trenutku imamo na današnji dan 279 objekata u varaždinskoj županiji koje se bave turizmom sveukupno. Preko sto je privatnih kuća za odmor samo, od toga ih 45 u, u ovoj našoj ekstra kategoriji kuće za odmor s pričom. Jedan od korisnika javnog poziva je i Vladimir Flegar koji je za jesen najavio otvaranje Topijara parka. Prostire se na 7200 kvadrata površine. Sadrži 400 tinjak topijara, ručno šišanih, naravno. Ima svega i svačega, motora, skutera, čuli ste, labudova, anđelinjak, sveta obitelj i tako dalje. U sredini tog parka nalazit će se jezero od 240 kvadrata, okruženo baš u smislu tih tematskih priča. Znači, okolo će biti labodovi, patkice, kornjače, žabe i tak, tome slično. Prijave su vrednovane prema posebno zadanim kriterijima. No, vidljivo je da gotovo u pravilu svi obraćaju pozornost na energetsku učinkovitost, zbrinjavanje, odnosno selektiranje otpada. To je užasno važno jer više od 75% turista u, ovim, u ovom privatnom smještu, odnosno konkretno u kućama za odmor s pričom su stranci i njima je nezamislivo da imaju jednu kantu, minimalno pet. E, kompostiranje, dakle odabir prirodnih materijala, restauriranje tradicijskog namještaja i općenito kulturne baštine. Na području Varaždinske županije samo je jedna općina bez smještenih objekata, što je značajan napredak s obzirom na to da je 2019. godine bez smještenih objekata bila jedna trećina općina. Mogu izraziti zadovoljstvo što je Varaždinska županija se okrenula u smjeru turizma. 2017. godine je donijeta odluka da u mandatu do jedan rast noćenja mora biti 50% ili više. To taj rast je ostvaren već do 2019. godine, tako da Možemo reći da smo svoje, unatoč ovoj korona krizi koja lupila nakon 2019. da smo ostvarili ciljeve koje smo i planirali. Javnim pozivom bilo je osigurano milijun kuna, no zbog povećanog interesa iznos je povećan na milijun i 135 tisuća kuna, što ga čini najvećim županijskim bespovratnim ulaganjem u turizam u Hrvatskoj. Bilo je to sve u ovo tjednom Županijskom infu. Do sljedećeg srdečno vas pozdravljam.